Taj rebalans proračuna će vjerojatno biti izveden na sjednici skupštine koja ima svoje rokove. 3 tjedna prije same sjednice moramo poslati sve materijale po statutu i poslovniku gradske skupštine, tako da izvanredne sjednice će biti vjerojatno upravo zato da bi mogli napraviti rebalans kako bi izdvojili, rekao sam još jednom, nekoliko puta više novca nego što je grad izdvojio nakon potresa. Izdvojit ćemo iz gradskog proračuna kao pomoć građanima nekoliko puta više nego što je to grad napravio za potres, a tad je grad za potres izdvojio oko 40 milijuna kuna, pa onda možete to staviti u neki kontekst. U tom smislu možemo sami sanirati svoje javne ustanove, imamo štete na preko 120 odgojno-obrazovnih ustanova, ali to nisu na svu sreću tako velike štete, iako to kad se zbroji je relevantan iznos. Na 4 najgore pogođene škole, na 3 su zapravo primjene sanacije završile, idemo sad na cjelovitu obnovu, tako da tu na neki način mislim da prije svega očekujemo državnog proračuna da i država pomogne građanima, a mi ćemo svoje javne ustanove riješiti iz gradskog proračuna. I samo tu nisam jednu stvar rekao, vezano za stabla i uklanjanje stabla, da isto tako radimo na kriterijima u uredu za socijalnu zaštitu, upravo kako bi se podijelila upaljena stabla kao drvo za ogrjev za socijalno ugrožene građane u gradu Zagrebu.